Od kako se rodio, Željko Ražnatović je postao miljenik cele porodice Ražnatović, ali i porodice Rodić. Danas je maleni Željko napunio 5 mjeseci, a ovaj važan datum proslavile su njegove tetke, Bogdanine sestre, Bojana i Nataša. Bojana je podelila snimak na Komazi i tepa svom sestriću, koji se topi u tetkinom društvu. Gde si? Pa ćao bebo, kome je danas 5 mjeseci? Pričala mu je Bojana.